Izuzetna mi je čast najaviti je. Ona dolazi nama sve. Evo je, dolazi. Ona je tu. Dolazi nama gošća dana. Evo nam i gošće dana. Glavni odbor SDP-a početkom tjedna konačno je svoje izborne liste koalicije Rijeke pravde za Hrvatski sabor i za Europski parlament. Sve koalicijske liste će predvoditi SDP-ovci. U prvoj izbornoj jedinici Arsen Bauk, u drugoj Boris Lalovac, trećoj Siniša Hajdaš Dončić, četvrtoj Mišel Jakšić, petoj Predrag Fred Matić, šestoj Mihael Zmajlović, sedmoj Kristina Ikić-Baniček, osmoj Peđa Grbin, devetoj Sabina Glasovac i desetoj Ranko Ostojić. Da pregovori nisu išli glatko, bilo je jasno i iz izjava nezadovoljnih SDP-ovaca koji su se pobunili zbog ustupaka koalicijskim partnerima. Nositeljica liste za Europski parlament je Biljana Borzan, potpredsjednica SDP-a i jedna od najvidljivijih hrvatskih zastupnica u Europskom parlamentu, gdje je uspješno odradila svoj drugi mandat kao potpredsjednica političkog kluba progresivnih demokrata i socijalista. Prepoznata je po svom radu na temama vezanim uz zaštitu potrošača i kvalitetu hrane, koje imaju direktan utjecaj na kvalitetu života građana u Europskoj uniji. Iako joj je cilj novi mandat u Europskom parlamentu, prihvatila je poziciju na posljednjem mjestu na listi u četvrtoj izbornoj jedinici, za razliku od Tonina Picule, koji je odbio biti na listi za Hrvatski sabor, nezadovoljan činjenicom da ga predsjednik SDP-a Peđa Grbin stavio na četvrto mjesto na listi za Europski parlament. O tim temama razgovaramo upravo sa Biljanom Borzan, koja je naša današnja gošća dana. Ona je tu! Gošća dana! Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, Radio Nacional. Evo, draga Biljana, dobar vam dan i dobro nam došli u ajte Radio Nacionala. Dobar dan, hvala na pozivu. Zadovoljstvo nam je uvijek. Biljana, objavljene su izborne liste SDP-a, vi ste na posljednjem mjestu u četvrtoj izbornoj jedinici. Imate li stvarno ambicija ući u Sabor ili je to tek, evo, simbolična potpora stranci? Ili, kako bi neki kritični rekli, prevara birača? Pa mislim da bi bila prevara birača da sam bila na prvom mjestu možda, eventualno, jer zaista vjerujem da me ipak građani u Hrvatskoj najviše percipiraju kroz moj rad u Europskom parlamentu. Međutim, sa zadnjeg mjesta, to je onako, ajmo reći, počasno mjesto na koje se stavljaju obično ili oni koji žele preferencijalno preskočiti pa žele nekakvu veću vidljivost, a u mom slučaju je to zapravo jedna moralna podrška stranci u trenucima kad mi se čini da su izbori zaista biti ili ne biti. Dobro. S druge strane kažu da ima 6 zečeva sve skupa, takvih kao što ste vi. To je cijelo leglo imao. Je li to loše ili dobro za stranku? Kako će na to gledat birači? Neće baš sve gledat kao na moralnu potporu. Preferencijalni glasovi su jedna dobra stvar. Dakle, oni omogućavaju biračima da unatoč tome što su stranke predložile, daju neki svoj raspored. I u tom smislu, ako birači u velikom broju glasaju za osobu koja je taj neki zec na listi, onda je to donekle i signal da birači možda žele tu osobu baš na tom mjestu. Dakle, ako je to Sabor u Saboru, ako je to Europski parlament u Europskom parlamentu. I kažem, to je zapravo jedan demokratski viši doseg gdje biračima se dopušta da kažu svoje mišljenje o tome je li to dobro ili ne. Dobro. Evo, s druge strane, nositeljica ste liste za europske izbore. Je li bilo napeto na glavnom odboru i jeste li očekivali takvu poziciju? Što se tiče europske liste, apsolutno nikakvih komentara nije bilo. Mislim da to samo govori da su ljudi smatrali da je lista dobra, da je poredak dobar i u tom smislu sam ja jako zadovoljna budući da sam prva na toj listi i nadam se da to nije bilo zato što sam ja tamo sjedila. Ja vjerujem da bi kolege rekli svoje mišljenje i na predsjedništvu i na glavnom odboru da je bilo. Tako je. Mislim da se radi o tome da smo tu na vrhu liste, mi koji smo već do sada i prokušani, a i članovi rukovodstva. Dalje se nastojalo uklopiti i regionalno, i spolno, i dobno, tako da evo, mislim da je to jedna lista koja je dobar spoj ljudi različitih preferencija, različitih područja kojima se bave, i u tom smislu svaki birač može na toj listi naći ponešto za sebe. Ponešto za sebe, dobro. Vi imate ZIP sistem, dakle ZIP sistem vrijedi i za parlamentarne izbore i za evropske izbore, što znači da ako je žena nositeljica, i za vas je muškarac pa opet žena i tako dalje. To je tako i za evropske. Čini se da je s druge strane vaš kolega Tonino Picula bio prilično nezadovoljan svojom pozicijom. On je dobio 4., ili tako? Za evropske izbore. Ja moram priznati da nisam sudjelovala u razgovorima između predsjednika i njega, ali koliko sam čula, Tonino je tražio sam to zadnje mjesto. Znači on je na posljednjem mjestu na listi za Europski parlament. Tako je, to je isto što sam rekla za sebe, nekako, ajmo reći, počasno mjesto, gdje je njemu se vjerojatno lakše istaknuti sa zadnjeg mjesta nego s nekog 3. ili 4. Vjerojatno je tako procijenio, a predsjednik je, kažem, uvažavao u prvom redu rad i stranačke nekakve pozicije. Dakle, nas smo troje, svi članovi predsjedništva, ja sam potpredsjednica stranke, prošli put sam dobila najviše preferencijalnih glasova. No, kažem, glasanje na preferencijalni način omogućava i onome tko je na 14. mjestu da preskoči, a ukoliko građani tako misle. Na 12. za evropske. 12. ispričavam se, da, sad već malo miješam ove saborske liste i europarlamentarne. Dakle, svaki birač je, ajmo reći, pogotovo SDP-ov, birač koji razmišlja o tome što je neki pojedinac ili stranka doprinjela društvu i njemu osobno. Kod HDZ-a je to nešto drugačije, oni često glasaju ono što se kaže po narodski, po defaultu, odnosno ono, često odgovaraju glasam za HDZ zato što svi moji glasaju za HDZ ili zato što oduvijek glasamo za HDZ, bez nekog osobitog razloga, a SDP-ovi birači imaju vrlo jasne razloge zašto glasaju za SDP, a pogotovo na evropskoj listi. Prema nekim procjenama gotovo 90% birača se opredjeljuje za te liste po preferenciju, dakle zbog jedne osobe. I u tom smislu tu, dakle, za svakoga i onoga tko je na 6. ili 8. ili 12. mjestu može biti mjesto ukoliko birači procjenjuju da je ta osoba konkretno u svom radu zaslužila, da je napravila nešto za društvo, za Hrvatsku, za njih kao pojedince i da zaslužuje još jedan mandat u Europskom parlamentu. Tonino nije sakrivao da je uvrijeđen. On je odbio i posljednje mjesto u 1. izbornoj jedinici za parlamentarne izbore, jer je njegova neskrivena ambicija Europski parlament, rekao da ne želi varati birače. Kako vi komentirate njegove posljednje izjave u medijima? Smatram da pred izbore, dakle mi smo sada manje od 3 tjedna do parlamentarnih izbora, a mjesec i pol dana do europskih izbora. Dakle, u ovom trenutku izražavanje osobnih nezadovoljstava za nešto što će se dogoditi za mjesec i pol dana smatram da nije dobro za stranku i da zbunjuje naše birače. Ok, nije problem samo Tonino Picula, izašlo u medije dosta toga, bilo je dosta natezanja sa koalicijskim partnerima oko prolaznih mjesta, a čini se da ima jako puno nezadovoljnih među članovima SDP-a, osobito u 10. izbornoj jedinici, odnosno u Splitu, gdje kažu da Peđa Grbin više voli Ivicu Puljka nego njih. Kako to komentirate? Dakle, mi imamo koalicijski sporazum, idemo po pobjedu i moram reći da su kolege iz Splita, koliko god da im je ova koalicija smetala, ipak komunicirali uglavnom unutar stranke, pa je onda to eventualno curilo van. Pa curilo je prilično. Da, i zapravo su izražavali svoje razumijevanje za to da je cilj stranke pobijediti na izborima i da u tom smislu nam koalicijski partneri dobro dođu. I jednostavno svjesni te činjenice su nastojali na neki način poslati poruku da nama to lokalno ne odgovara, ali znamo da rukovodstvo razmišlja u jednom širem kontekstu i da je u prvom redu naš cilj pobijediti na parlamentarnim izborima. Biljana, ali to nije sve. Bune se i varaždinski SDP-ovci koji su ljuti zbog prolaznog mjesta Radimira Čačića. Neven Bosilj zajedno sa gradonačelnicima Umaga i Trogira nije želio uopće biti na listi. Koliko će to narušiti vaše međusobne unutarstranačke odnose? Pa zato što ja iskreno da vam kažem, mislim da je pred svake izbore ta jedna situacija u stranci malo onako, recimo, neke strasti uzabru. Međutim, vjerujem da kad kampanja počne da će se to sve staviti u stranu i odraditi jedan brzinski jednu brzinsku pobjedu, da tako kažem, dobru kampanju koja će staviti sve te razmirice na stranu. Ja mislim da je to kod ljevičara nekako uvijek izraženo, da se ta nezadovoljstva izražavaju vrlo glasno i mi smo poznati po tome da se raspravljamo često tko je u pravu i to pred biračima, što naši birači ruku na srce ne vole. Tako da u svakom slučaju svi ovi istupi ne koriste svakako SDP-u, ali mislim da je danas politika visoko personalizirana i da će najviše, znači, prilikom opredjeljivanja za koga glasati na izborima ovisiti o volji birača, odnosno o stavu prema premijerskim kandidatima. SDP ima jednu čudnu naklonost prema estradnim zvijezdama. Otkud Alka Vuica na listi? Ja da sam članica SDP-a, ja bi se jako naljutila da sam recimo radila za stranku godinama i onda odjedanput Alka Vuica. Ja poštujem gospođu Vuicu, ali baš da se pretrgla za SDP i nije, jel? Pa koliko sam čula, ona je formalno i članica stranke. Ona nije nestranačka osoba koja se uključila u kampanju, ali evo nisam provjeravala, tako mi netko došapnuo na glavnom odboru. U svakom slučaju vidljiva osoba koja privlači određenu pažnju i medija i u tom smislu nekakva logika tu stoji. A sad baš jel mogu nju ljudi baš hoće ili zaokružiti preferencijalno. Vidjet ćemo, mislim to je jedan dakle rizik kada politika, u politiku ulazi malo i te strade. Da. Tako je, dakle tu uvijek treba biti oprezan. HDZ-ovci su obično okupljali razne estradne zvijezde. To je istina, ali nismo ni mi bili na to imuni, ali u svakom slučaju se mora onda paziti na to da je to osoba koja, ukoliko zaista i uđe u sabor, će osvjetlati obraz SDP-u. Dakle, to nije toliko važno je li osoba, pa bože moj, ne znači da ako je netko pjevač ili glumac ili sportaš da ne zna artikulirati stavove, barem ono vezano za ono čime se bavi, ali naravno, kažem, tu onda treba paziti stvarno da to bude osoba s kojom se nećeš osramotiti, a ja mislim da Alka Vuica nije osoba s kojom bi se mi osramotili. Ne, ona je jedna pametna žena, ali mislim, imali smo takvih iskustava i sa Miroslavom Škorom i sa Janicom Kostilić, pa su brzo pobjegli iz politike, ali dobro. Idemo mi na ono što je... Pa imali smo i mi Mirka Filipovića i Vicu Vukova i bilo je, kažem, i u vrijeme još i Vice Rasana, dakle kad nije bilo preferencijalno glasno. To je istina, Vice vam je bio pogodak i to je bilo možda i najbolje i jedino. Biljana, naravno, idemo se vratiti na onu bombu, jel da, koju je izazvao svojom najavom za kandidaturu za predsjednika vlade i to nacionalnog spasa, Zoran Milanović. Međutim, otkad je to on učinio? Meni se čini da je umjesto onog nekakvog efekta okupljanja on postigao upravo suprotno. Naime, iz potencijalne koalicije 10 stranaka od centra na lijevo odmah su izašle 4 stranke, a rejting Zorana Milanovića pao je za 8%. Dakle, nije li on zapravo time postigao suprotni efekt umjesto okupljanja rasipanje? Pa nije li tome dokaz i dosta slab odaziv na prosvjed 23. u 5 hrvatskih gradova? Znači ovako, to je istraživanje koje, moram priznati, ne mogu sad tvrditi da je točno, odnosno da nije pomalo i manipulacija podacima. A što se tiče stranaka koje su izašle, koliko sam upućena, nisu izašle zbog Zorana Milanovića, nego zato što su naprosto pregovori o mjestima na listama došli u onu neku završnu fazu i pojavila su se određena nezadovoljstva. Dakle, pa ne bih rekla za Fokus, na primjer, Fokus je rekao da ne želi sudjelovati u tom dvoboju titana i da ne želi naći spaljenu zemlju i da to nije razina komunikacije u kojoj oni žele biti uvučeni. Ja recimo imam sasvim drugačije informacije da je tu u prvom redu bilo pitanje mjesta na listama, ali naravno prema van je najlakše reći kriv je netko drugi, a ne naša pohlepa, jel? Tako da, kažem, mislim da su to dva procesa koja su koincidirala. Ulazak u priču, pa ne smijem sad ništa ni reći, jel? Ne, samo ja smijem govoriti, vi ne. Da, i završnica pregovora o mjestima na listama za pojedine stranke u koaliciji. Dobro. Ovo kao što sam već rekla, meni se čini da je, mislim ne samo meni, svima nam se čini da je ponovno u prvom planu taj sukob dvojce alfa mužjaka s dva brda, dok su programi koje nudi SDP i partneri pa gotovo sasvim nebitni. Koji program SDP u svojoj koaliciji Rijeke pravde nudi osim skidanja s vlasti koruptivne vlade HDZ-a? Dakle, mi smo, ajmo reći, prva tri poteza, što često u medijima se voli raspravljati, će biti Lex Pamozni, dakle, mijenjanje tog zakona koji narušava visoki stupanj demokratičnosti u državi, nadalje smjena Turudića i nova indeksacija mirovina s kojom ćemo postići da u prvoj godini mandata mirovine budu 10% veće i onda po 5% do kraja, u svakoj godini do kraja mandata, kako bi zapravo mirovine koje su u zadnjih 8 godina u odnosu na plaće pale sa 42 na 40% dovele da budu na 50% prosječne plaće. Nadalje, dakle, mi imamo tu čitav niz, naravno, obradili smo kroz program sve one segmente koji su bitni za funkcioniranje društva. Istaknula bih možda nekih par ovako najzanimljivijih dijelova tipa plan za stan, gdje bi se ulagalo u periodu jednog mandata 1,5 milijarda eura u fond za stanogradnju za 15.000 stanova za mlade obitelji, jer to je postao zaista veliki problem u smislu da mladi danas sa svojom nekom normalnom plaćom ne mogu niti sanjati kupovinu nekretnine. Besplatni vrtići za sve, dakle vrtić više ne smatramo nekim mjestom gdje roditelji odvode djecu na igranje i čuvanje, nego kao dio obrazovnog sustava i samim tim kako je obrazovanje u Hrvatskoj osnovno i srednje besplatno, tako i vrtić treba biti besplatan. Nadalje, dakle, što se tiče ovoga poreza, tu mislimo reformu raditi sustava poreza na dobit kako bi se zapravo potakli oni koji investiraju, daju veće plaće i stvaraju dodanu vrijednost. Naglašavam ovo, daju veće plaće. To je vrlo ambiciozno, bit će još prilike za predstavljanje programa, meni se čini da je on nekako u drugom planu. Molim samo evo još jednu, što meni osobno kroz moj mandat u Europskom parlamentu, porez na ekstra profit. Znači, namaknuti novac od onih koji zarađuju ogromne količine novca i uglavnom ne plaćaju niti centa poreza u EU jer su prijavljeni u poreznim oazama, ali ekstra profit, dakle u krizama kada drugi pate, ne može nitko zarađivati. To je vrlo ambiciozan plan, bilo bi lijepo da vam to uspije, međutim on se poklapa velikim dijelom i sa onim što nude i neke druge stranke. Ankete pokazuju da će rezultati izbora biti vrlo tjesni. Predsjednik zaziva vladu nacionalnog spasa u kojoj ideologija neće biti bitna, što znači da bi u nju trebala biti uključena i stranke desnice. Je li to SDP-u i vašem biračkom tijelu prihvatljivo? Ja se iskreno nadam da do toga neće doći, međutim činjenica je da smo mi kao društvo došli do tako već jedne situacije teške u kojoj dakle, je korupcija zavladala svim porama društva, što čini mi se da već ljudi jednostavno odmahuju rukom jer idemo iz afere u aferu, više se većina ljudi neće ni sjetiti dobrog dijela ministara od onih 30 koji su mijenjani kroz mandate Andreja Plenkovića. Dakle, jer jednostavno toliko je toga svega bilo da mislim da to jedno to poštenje i ta jednu moralnost moramo staviti u prvi plan i zaista maknuti određenu ideologiju. Mislim, ja govorim to iz perspektive osobe koja je u jednom trenutku kada je u mom gradu u Osijeku bila teška kriza vlasti. U interesu građana mi smo ušli u jednu neprincipijelnu koaliciju koju su ljudi pozdravili. Maknuli smo ideologiju na stranu i nakon što Osijek nije imao nekih, mislim, 9 mjeseci vlast, oformili smo vlast koja je vrlo dobro funkcionirala jer smo radili za građane, razmišljajući o projektima komunalne prirode pa nadalje. I odradili posao. To je lokalna razina. Naime, problem je da predsjednik Republike svojim stavovima o migrantima, Bosni i Hercegovini, pa i predstavnicima srpske nacionalne manjine u Hrvatskom saboru, je zapravo bliži Domovinskom pokretu nego, na primjer, vašem potencijalnom koalicijskom partneru Možemo. Što sad? Ja sam prekjučer gledala intervju njegov na N1 i moram reći da je moj zaključak bio da je to bio razgovor, dakle oni njegovi odgovori su bili potpuno u skladu s onim što mi inače, za što se mi zalažemo. Dakle, nisam tu vidjela neka odskakanja. On je možda tijekom mandata kao predsjednik neke stvari rekao možda i drugačije, međutim to su dvije različite uloge. Kada ste premijer vi morate raditi konkretno, kao predsjednik si možete dopustiti izreći možda nešto što možda i nije do kraja provedivo, ali jednostavno je takva funkcija. Mislim da što se tiče tih nekakvih problematičnih stavova, treba ih gurnuti u stranu i gledati što je interes građana. Ok, što ako budemo konkretni, ako Možemo neće htjeti u takvu vladu nacionalnog spasa u kojoj će na primjer biti Most i Domovinski pokret? To je hipotetsko pitanje i ja zaista sad se osjećam nelagodno odgovarati na nešto što je pitanje da li će uopće. Mi idemo na pobjedu bez takvih potencijalnih koalicijskih partnera. Dakle, to je naš cilj. Dakle, vi mislite da možete napraviti vladu bez Možemo ili bez Domovinskog pokreta i Mosta? Ne, zašto bez Možemo? Možemo je naš prirodan partner, tako da mislim da to uopće ne bi trebalo biti sporno. To može postati sporno kada bi se morala raditi neka šira većina. Tu će se onda morati odlučivati o tome želimo li da na vlasti bude HDZ sljedeće 4 godine ili ćemo se dogovarati na neki drugačiji način, ali kažem, to je jednostavno pitanje u ovom trenutku na teškoj hipotetskoj razini. Dobro, i sad ono o čemu raspravljamo posljednjih 10-tak dana, moje osobno mišljenje je da je predsjednik trebao dati ostavku, da je dao ostavku, ispao bi nacionalni heroj i upamćen u povijesti kao veliki domoljub i da bi tada ta njegova centripetalna sila okupljanja svih bila puno jača. Je li predsjednik Republike trebao dati ostavku kad je odlučio da će ići na parlamentarne izbore kao što nalaže Ustav i je li time što nije vama zakomplicirao situaciju? On je dao vrlo jasno objašnjenje zbog čega ne želi dati ostavku, jer ne želi prepustiti kompletne sve poluge vlasti HDZ-u i ja moram reći da Raineru i njegovoj strini. Tako je, ja moram reći da koliko god možda ste u pravu kada kažete da bi možda to dalo još dodatni poticaj i našim biračima, s druge strane pomisao da se HDZ-u daju sve poluge u ruke me zaista ledi krv u žilama. Evo. Dobro. Hoće li ovi parlamentarni izbori toliko iscrpiti birače da neće izaći na evropske? Znamo da je izlaznost kod nas vrlo niska u usporedbi sa onim prosjekom u Europskoj uniji. Da, rasla je iz izbora u izbore po 5%, što nije malo, ali je opet došli smo do nekakvih 30% i nešto, dakle to je daleko ispod prosjeka i naših izbora, dakle bilo kojih da gledamo lokalne, nacionalne ili predsjedničke, skoro pa na nekoj razini mjesnih izbora. Jel? Ali ja se iskreno nadam, s obzirom da će kampanja biti kratka, pa kampanja za parlamentarne izbore, da ipak građani neće biti toliko iscrpljeni plakatima, spotovima, sučeljavanjima i da će imati živaca volje poslušati još malo i naše neke europske ideje i programe i taj dan kad budu europski izbori izaći i zaokružiti ili pojedinca ili stranku za koju smatraju da zaslužuje biti u Europskom parlamentu. To je sve što mogu reći, ali kažem, nisam iznenađena jer je premijer Plenković bio apsolutno prilikom odlučivanja svjestan da ima ekipu na europskom nivou koja je daleko slabija od SDP-ove i nadao se kroz parlamentarne izbore i pobjedom na tim izborima dati im poguranac, da tako kažem. Ali evo, ja sada u ovim okolnostima zaista velikog optimizma među SDP-ovcima i našim simpatizerima. Nadam se da će, dakle, taj poguranac zapravo, ne nadam se, nego sigurna sam da će biti od strane SDP-ovih birača prema SDP-ovim kandidatima za Europski parlament, jer će biti poneseni pobjedom na izborima, parlamentarnim izborima, jasno. Što se kaže, Biljana, živi bili pa vidjeli. Ja vam želim puno sreće i puno snage i zdravlja za ovo što je pred vama. Nije lako biti u kampanji sve do lipnja. U svakom slučaju pratit ćemo pozorno sve što se događa. Puno vam hvala na ovom razgovoru i srdačan pozdrav. Hvala vam lijepa. Hvala i vama i hvala na ovoj lijepoj želji na kraju oko zdravlja. Toga će trebati. Ajde, sad je stvarno dosta. Ej. Mach, mach. Adio. Arrivederci. Auf Wiedersehen. Ćao. Kisi, kisi. Doviđenja. Bila je to eurozastupnica Biljana Borzan, potpredsjednica SDP-a i nositeljica liste za Europski parlament. Ona ide. Otišla je. Nema je više. Nema gošće. Pa, pa, gošća. Ode.